Dragi gosti, prijatelji Hrvatskog kulturnog kluba u Švicarskoj, dobrodošli vam na našu lijepu proslavu Dana državnosti Republike Hrvatske. Velika nam je čast i radost što smo se okupili u ovome događaju svi zajedno i pred vama se događa jedan veliki prikaz hrvatske kulture koji ćemo obilježiti kroz pjesmu, ples, naznačiti dolazak naše predsjednice. Dragi članovi Hrvatskog kulturnog kluba, dragi prijatelji, draga naša hrvatska obitelj. Dobro nam došli na HKK piknik. Danas ovdje u Švicarskoj, u zemlji koja nam je pružila drugi dom, slavimo našu prvu domovinu, Republiku Hrvatsku i Dan državnosti. I iskreno mislim da je to privilegija. Nije to mala stvar imati mogućnost okupiti se ovako, govoriti hrvatski, pjevati naše pjesme i svoju kulturu prenositi djeci. Mi to nikad ne uzimamo zdravo za gotovo. Jer i mi u Hrvatskom kulturnom klubu, koji sve ovo radi volonterski, sa srcem, vjerujemo u jednu jednostavnu stvar. A to je da hrvatska zajednica u Švicarskoj može biti i moderna i otvorena, ali i povezana. Zajednica u kojoj se svako dijete može pohvaliti ja znam ko sam i odakle dolazim. Vjerujemo da naša zajednica može biti ovdje velika, ne samo po broju, nego i po snazi zajedništva i međusobnog poštovanja. Zato smo mi naš portal Croatis.ch, trebali bi ga čitati Croatis, tu otvorili svakoj hrvatskoj udruzi u Švicarskoj, bez podjela, samo kultura, zajedništvo i dobra volja. I jako nas raduje što su danas nama prijatelji iz Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Kolovrat Lucern i iz Kulturno-umjetničkog društva Silvije Strahimir Kranjčević Zürich. Hvala vam što ste zajedno s nama odlučili proslaviti ovaj veliki dan. A posebna čast i zadovoljstvo nam je bilo ugostiti veleposlanicu Republike Hrvatske u Švicarskoj konfederaciji, doktoricu Andreju Bekić. Dobro nam došli. Nadam se da će nas iz godine u godinu na ovim okupljanjima biti još više, i Hrvata i prijatelja Hrvatske, jer kultura je tu da gradi mostove, a ne da stvara krugove. Ova nam je godina donijela već mnoštvo prekrasnih stvari i lijepih trenutaka. Imali smo stand-up večer komedije sa Sašom Turkovićem u Badenu, kad smo se smijali na hrvatskom, dobili smo neke nove vrijedne članove, pa sve do današnjeg piknika. A ono posebno tek dolazi. Ove jeseni Hrvatski kulturni klub će proslaviti ulazak u 25. godišnjicu postojanja ovdje u Švicarskoj. Uz zabavu i koncert Du Ahoj Saki Novosel proslavit ćemo 4 stoljeća čuvanja hrvatske kulture, jezika i zajedništva ovdje u Švicarskoj. I zato vas danas pozivam, budite dio toga. Učlanite se, volontirajte, dođite među nas. Jer ovaj klub postoji samo zato što postoje ljudi koji daju dio sebe za zajednicu. Ti ljudi koji daju jako veliki dio sebe za zajednicu tu su već među nama. Osim naših prijatelja Kudova, tu bih htjela posebno izraziti zahvalnost najboljem upravnom odboru jedne udruge na svijetu. A to su članovi upravnog odbora Hrvatskog kulturnog kluba Dubravka, Mirna, Darko, Božo, Ivanka, Ante i Toni na nesebičnom i ogromnom angažmanu. I veliko hvala Sandri što nam se priključila. Još jedno veliko hvala i tvrtki Migro i njihovom programu Kultur Procent što su nas podržali u ovom događaju. I najveće hvala od svima je svima vama što ste danas došli proslaviti s nama Dan državnosti. Jedite, pijte, navijajte za djecu, plešite sa našim Goranom. Sretan nam Dan državnosti, živjela Hrvatska i živjeli svi vi. Dragi gosti, ja bih htio pozdraviti našeg posebnog gošću, doktoricu znanosti Andreju Bekić, da nam se obrati sa nekoliko riječi. Dragi Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji,
Sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem Antoneli i Hrvatskom kulturnom klubu na pozivu, ali i ideji o organizaciji proslave Dana državnosti Republike Hrvatske ovdje u Badenu. U godini u kojoj Hrvatski kulturni klub obilježava 25. obljetnicu djelovanja, ovo je dodatan simbolični doprinos Hrvatskoj zajednici u Švicarskoj. Uistinu je lijepo što zajedno možemo podsjetiti se na ključne trenutke novije hrvatske povijesti, ujedno među najznačajnijima za povijesni kontinuitet hrvatskog naroda i državnosti. Na današnji dan, prije 36 godina, konstituiran je prvi demokratski izabran Hrvatski sabor. Hrvatski narod, nakon prvih uključivih i demokratskih izbora, tada je odlučio vratiti se na politički zapad, gdje je oduvijek pripadao, a godinu dana kasnije, 1991. u lipnju, na referendumu je odlučio obnoviti svoju suverenost i graditi samostalnu, suvremenu, demokratsku državu. Taj put nije bio jednostavan. Morali smo se izboriti za slobodu i obraniti, što ne bi bilo moguće bez žrtve hrvatskih branitelja, doprinosa diplomacije, hrvatskih građana, ali niti bez iznimno važne potpore hrvatske dijaspore i iseljeništva, pa tako niti bez vas, vaših roditelja i hrvatskih sunarodnjaka ovdje u Švicarskoj. Svima veliko hvala. Upravo to jedinstvo i plebiscitarna podrška domovini bili su presudni za naš uspjeh i današnje mjesto u svijetu, gdje je Hrvatska u 30-ak godina postala prepoznatljiva kao lijepa, ali i uspješna i sigurna država. Na putu da budemo još uspješniji, to je mjesto povratka iseljeništva, računamo na vašu podršku. U tom svjetlu ja se veselim što ćemo mi ovdje na Dan državnosti provesti lijepe trenutke u tom zajedništvu uz Hrvatska kulturna društva, Silvije Strahimir Kranjčević i Kolovrat, uz mlađe i starije generacije, dobru glazbu, ali i fine zalogaje u prijateljskoj i, da tako kažem, obiteljskoj atmosferi. Ovom prilikom želim zahvaliti svima koji doprinose očuvanju hrvatskog identiteta izvan domovine, ovdje u Švicarskoj, jer hrvatski jezik i kultura i baština naša su najbolja legitimacija u svijetu, jer osim što nas čine prepoznatljivima, čuvaju i tisućljetnu opstojnost hrvatskog naroda. U to ime želim vam sretan dan državnosti i neka nam živi vječna i jedina Hrvatska. Sve najbolje svima i hvala. Lijepim riječima i jako nam je drago što ste danas s nama ovdje. A sada, poštovani gosti, kultura na djelu. Samo nemoj krit mene, jer te nemam drago. Piraj, prepiraj, koga ti je drago. Ako nećeš nikoga, miči mi se iz stola. Eno Luka, piži! Vuk, stigo iz šume, hoće mare od tebe. Malo sure korice i ledene sirupe. Vuče, vuče, vrtiti, pižo Boga stada, sad će medvjed iz šume, za tobom da traga, hvataj ga! Oj ti veliki vuče, pižo od moje kuće, 1, 2, 3, i vesa si ti, hvataj ga! Oj ti veliki vuče, pižo
Ljudi moji, jeste vi ovo vidjeli? Jeste vi vidjeli ovo djecu? Dajte molim vas još jedan pljesak. Ja domovinu imam, tek u srcu je nosim, brda joj i dolu. Gdje raj da ovaj prostrem, uzalud svijet prosim i gutam svoju bol. I sve što po njoj gazi, po mojem srcu pleše, njen rug je i moj rug. Mom otkinuše biću sve njojzi što uzeše, ne vraćaju dug. Kroz požar koji suklja da oprži mi krila, ja obraz pronijeh njen. Na svojem srcu grijem, već klonula joj bila i ljubim njenu sjenu. Slobode koji nema, taj o slobodi sanja. Ah, ponajljepši san. I moja žedna duša tom sankom mom se klanja i pozdravlja joj dan. Tek kad mi jednom s dušom po svemiru se krene, zaorit ću ko grom. O, gledajte ju divnu, vi zvijezde udivljene, to moj je dom. Izvadak iz pjesme Ja domovinu imam, Silvije Strahimira Krančević. Kad je bilo u Mečara bilo, kad je bilo u Mečara bilo. Uvaštica zreli orasi, najljepši djevoj očija si. Braćica se savija, joj oštica bličija, Dragana. Braćica se savija, joj oštica bličija, Dragana. Za ovaj mjesece svakrio, i sjenu na dušu bacio. U toj sjeni kruškina cura plače, ti si moj sudeni. U toj sjeni kruškina cura plače, ti si moj sudeni. Piši ovo kad dođeš u kraj,
se pozdravljeno. Širite se sinovi rukavi, hvatajte se do mene večari. Hvatajte se do mene večari, do mene večari. Ova cura što igra u tame, Velimo Boga vikuje dame, velimo Boga vikuje dame, vikuje dame. Ja se ispričavam, žao mi, oprostite. Dragi prijatelji, hvala vam puno na ovom predivnom nastupu. Kao jednog Slavonca koji je plesao 10 godina folklor, meni je bila iznimna čast slušati vas, gledati vas i super ste ovo izveli. Hvala vam puno. Sada će mikrofon preuzeti gospodin Goran sa glazbom, a ja pozivam sve one koji se osjećaju mlado ili dovoljno mlado ili želi se opet osjećati mlado da vam se pridruže na HKK igrama. U čemu god se osjećate da ste onako dobri, da biste opet možda htjeli igrati,
Ovo je prilika za sve uzraste i ja vas sve pozivam da vam se pridružite. Vjerujem da možda starije generacije se sjećaju ovih igara iz vremena mladosti, tako da evo, možete se opet priključiti. Toliko od mene. Ako imate bilo kakvih pitanja vezano za igre i želite igrati, ja vas molim da me slobodno kontaktirate, tako da vas ja znam rasporediti gdje se koja igra nalazi. Ok? Ja vas molim još jedan pljesak za naše uzvanike, prijatelje i... Posljednja runda. Možda. Mali. 4. Sad. Ritam! Po igri zašto bi pao, samo da nisam djevečka ljubav. Jer nisam kockar, ali gubim, i nisam sretan kad se smijem. Zbog jedne žene koju ljubim, ja noćas vino promijem. Ljubavi moja, ide ti te opet, i opet, staviti ruke na tvoja ramena, i kao nekad poljubi me vječno za ona dobra sada vremena, za ona dobra sada vremena.